Gradske teme. Emisija o aktualnim gradskim temama. Svake srijede u programu BBR-a razgovaramo s predstavnicima grada Bjelovara. Gradske teme. Srijedom od 13 sati i 30 minuta. 13 sati i 30 minuta, došlo je vrijeme za još jedne gradske teme. Današnji gost, bjelovarski gradonačelnik Dario Hrebak. Dobar dan. Dobar dan vama i vašim slušateljima. Evo, ova godina je krenula opet užurbano. Krenuli smo sa digitalizacijom grada, točnije gradske uprave, pa evo, možemo prvo o tome malo. Je, tako je. Krenuli smo u istom ritmu kao što smo i završili 2017. godinu. Krećemo jedan veliki projekt digitalizacije gradske uprave. Ja sam to i obećao u izvornoj kampanji, dakle informatizacija grada, smart city, odnosno pametan grad. Nastavljamo istim tim tempom. Predvidjeli smo u proračunu za 2018. milijun kuna za izradu tog projekta. Potpisali smo ugovore odnosno proveli nabavu i potpisali ugovore sa dvije, rekao bih, najbolje hrvatske informatičke kompanije, In2 i Libusoft, CICOM. In2 zapošljava 600 ljudi i radi za sva ministarstva, tako da će oni provesti isto tako digitalizaciju gradske uprave grada Bjelovara. Nijedan grad u Hrvatskoj nije u potpunosti digitaliziran. Mi bismo htjeli postati prvi grad koji će biti u potpunosti digitaliziran. Što to znači? To znači da se papiri izbacuju praktički iz gradske uprave, a da sva kolanja unutar gradske uprave će ići dakle digitalnim putem, digitalni potpis, cloud storage, e-arhiva, e-digitalno poslovanje, e-račun, e-potpis, dakle sve će biti praktički digitalizirano. Za građane ta prva faza i nije toliko možda bitna, bitnija je, ona će biti implementirana u sljedećih nekoliko mjeseci i ono što je bitno, dakle onih drugih 6 mjeseci je to da će In2 napraviti aplikacije koje će omogućiti da građani podnašaju svoje zahtjeve direktno, dakle digitalnim putem u gradsku upravu. Moći će se naravno kao i do sada podnašati zahtjevi, međutim oni kada stignu u pisarnicu gradske uprave, od tog trenutka oni dalje idu u digitalni oblik. A što se tiče ovog drugog dijela, dakle građani mogu iz svojih fotelja, iz udobnosti svojih domova, mogu podnašati razne zahtjeve, to je tad će moći podnašati zahtjev, primjerice rodi vam se dijete, povežete se sa sustavom e-građanin, uputite zahtjev putem određene aplikacije koju će nama ta firma napraviti u gradsku upravu. Mi dobijamo digitalnim putem taj zahtjev, obrađujemo ga digitalnim putem i vraćamo sredstva, dakle građanu kroz 2 ili 3 dana dobija sredstva, odnosno jednokratnu naknadu za novorođeno dijete, primjerice u roku od nekoliko dana na svoj žiro račun, bez da je uopće došao fizički u gradsku upravu. Dakle, to je jedna nova koncepcija koja je apsolutno poznata u Europi, dakle u Europi to postoji. Evo sad se neke vlade, kao primjerice finska, estonska vlada, se namjeravaju odlučiti upravo na taj proces digitalizacije. Zašto? Ne samo zbog brzine, učinkovitosti i funkcioniranja, nego i zbog ušteda. Dakle, naime, mi u gradskoj upravi preko 1 milijun raznih kopija papira godišnje potrošimo u svakodnevnom obnašanju svog javnog servisa. To će naravno biti određena ušteda, a da ne govorim, primjerice postoji jedan sustav koji se zove Geokomis, koji će sve one građane koji varaju na komunalnoj naknadi, odnosno na gabaritima vlastitih domova, povezuje ih dakle digitalnim putem satelita, putem gruntovnice, Arkoda i tako dalje, i točno vidimo ko vara na komunalnoj naknadi. Dakle, postižemo jednu ravnopravnost u gradu što se tiče plaćanja komunalne naknade. Građani koji do sad plaćaju redovno, sigurno im komunalna naknada će poskupiti, ali nekima koji varaju svih ovih godina grad Bjelovar, odnosno sve nas druge koje uredno smo redovni platiše, ti će morati platiti komunalnu naknadu, dakle u punom iznosu kao što imaju gabarite u svojim kućama. Dakle, mi ovih 1 milijun kuna zvuči kao veliki iznos, međutim mi ga planiramo vrlo brzo povratiti. Naravno, ubrzat će se sami taj posao, neće se gubiti papiri kao što se zna događati. Tako je, dakle ono što je bitna stvar tog procesa, gradonačelnik je obaviješten o svemu. Ja mogu točno vidjeti gdje je koji predmet nema šanse da se izgubi, dakle digitalno sve ostaje pohranjeno na računalima, točno se zna ko je, dakle jedini ko može biti kriv je u pisarnici ko nije dokument zaprimio, ali ne može se više na 10 različitih mjesta vidjeti da je neko kriv. Dakle, ja točno vidim koji djelatnik radi, koliko radi, možemo nagrađivati dobre djelatnike, oni koji brzo odrađuju predmete, koji su brzi, mi točno možemo vidjeti koliko riješe određene predmete, koliko predmeta uspije riješiti, i ono što je najbitnije, ako određeni predmet stoji u ladici, zašto stoji u ladici, jer svako jutro meni dolaze izvješća
izvješća putem računalnog sustava, meni dolazi izvješće praktički direktno na stol. S druge strane, što se tiče transparentnosti i financija, sve je transparentno, dakle mogu vidjeti točno koliko se na WC papir troši primjerice u nekoj gradskoj ustanovi ili da li se možda prekomjerno troši na neke druge stavke, dakle sve to gradonačelnik može vidjeti. Naravno, poveća se odgovornost gradonačelnika, ali ja sam na to spreman. A s druge strane, mislim da ćemo svaku kunu 3 puta okrenuti prije nego što ju potrošimo i mislim da na taj način postižemo uštede da bi mogli napraviti neke projekte koji možda u ovom trenutku sada ih ne možemo zbog nedostatka financija napraviti. Da. Evo, nadamo se da će uskoro i neke druge ustanove isto se digitalizirati, ali stvarno uvijek je problem s tim papirima, pa nosi ovdje, pa nesi tamo, pa to se stvarno nakupi papira. I ja zato baš kažem, mi želimo biti prvi i želimo, kao što ste vidjeli, puno projekata sad radimo gdje smo prvi u Hrvatskoj i to je onaj cilj koji sam i rekao u izbornoj kampanji. Želim da grad Bjelovar bude lider, dakle želim da grad Bjelovar bude lokomotiva svim drugim gradovima u regiji, a ne da budemo jedan vagon koji vuče neka tuđa druga lokomotiva. Dakle, Bjelovar mora postati centar regije. Vidjeli ste da smo neki dan dobili i potvrdu Europske komisije da imamo najbolji projekt što se tiče digitalnog huba. On je isto tako za područje ove cjelokupne regije bi trebalo biti jedna testna faza gdje bi se mladi informatičari okupljali, gdje bismo ih povezivali sa veleučilištem i cjelokupnu priču napraviti. Dakle, grad Bjelovar želi biti lider, želi biti lokomotiva, želi biti grad naprednih tehnologija koji će vući cijelu regiju za sobom. Gradske teme. Emisija o aktualnim gradskim temama. Svake srijede u programu BBR-a razgovaramo s predstavnicima grada Bjelovara. Gradske teme. Srijedom od 13 sati i 30 minuta. 13 sati i 41 minuta, vraćamo se u gradske teme. Današnji gost, bjelovarski gradonačelnik Dario Hrebak i još jednom dobar dan. Dobar dan i vama. Evo, pričali smo dakle o digitalizaciji gradske uprave, pa evo onda ima jedno pitanje, naravno naši stariji građani, kako će sad oni to sve putem mobitela prijaviti ovo ono, ali evo ima i rješenje za to. Dakle, dijelimo ovaj proces na dva dijela. Prvi proces je dakle unutar gradske uprave kolanju dokumenata i našim vlastitim internim procesima. Te interni procesi će biti svi digitalizirani. Dakle, smanjit ćemo broj kopija, smanjit ćemo broj papira, smanjit ćemo broj dokumenata, neće se dokumenti zagubiti. To je jedan segment priče. Drugi segment priče je otvaranje prema građanima. Dakle, građani će imati tu mogućnost. Starija baka koja dolazi, ona će i dalje vršiti kako bi rekao, korespondenciju s gradom Bjelovarom na uobičajen način. Međutim, ona će doći u gradsku upravu, podnijet će zahtjev u pisarnici ili će platiti svoju naknadu recimo na gradskoj blagajni, ali s druge strane taj dokument, kad ona ga podnese, taj dokument dalje ponovno kola u gradsku upravu opet digitalnim putem i obavještavamo stranku da može doći podignut kad je to gotovo. Dakle, to je što se tiče tog dijela. S druge strane, omogućavamo mogućnost mlađim naprednijima da iz svog kuće mogu plaćati račune, da mogu rješavati sve one tekuće stvari sa gradom Bjelovarom, ali isto tako da mogu i određene zahtjeve podnašati iz udobnosti svog kućnog ambijenta, gdje praktički preko određenih aplikacija mogu podnašati zahtjeve, rješavati status, javiti se gradskoj upravi, prijavljivati određene stvari i tako dalje. Dakle, s jedne strane je mogućnost, s druge strane nije obaveza za sve. Dakle, starija populacija će dalje to moći obavljati na običajan način, ali ono što je bitno je da mi unutar gradske uprave sami ubrzamo svoje vlastite procese, kako građani ne bi morali čekati bespotrebno na tu birokraciju i administraciju. Dakle, moramo biti efikasni, učinkoviti, brzi, a s druge strane omogućiti na građanima koji su, rekao bih, navikli na moderne tehnologije i na notare koje one nose, da doista im pružimo tu mogućnost da mogu napraviti i uz udobnosti svoje kuće. Evo, danas je bio jedan dosta zauzet dan, pa evo, danas su potpisivali neki ugovor, jel tako, o Nukleusu u svinjogojstvu? Tako je, i u Nukleusu u svinjogojstvu i imamo jednu obavijest vezano za projekt aglomeracija. Dakle, prvo idemo na Nukleus. Dakle, ono što je mene šokiralo me kada smo prošlo ljeto pročelnica i ja išli u Kanfanar u Istru, u jednu uspješnu istarsku općinu, gdje smo išli vezano za poljoprivredu i kako oni na koji način funkcioniraju, te kako povezati naš bjelovarski doručak, dakle, sa pričom Istre, hotela, njihovog turizma i tako dalje. Onda smo ostali frapirani činjenicom da kada smo razgovarali sa njihovim predsjednikom udruge proizvođača pršuta, koji je jedan najkvalitetnijih možda i u Europi, kada smo s njim razgovarali, ostali smo iznenađeni s činjenicom da više na području Republike Hrvatske, izuzev dvije slavonske županije, Vukovarsko-srijemska i Brodsko-posavska, mi praktički više nemamo domaću svinju koja je, dakle,
potpuno certificirana, koja ima sve potrebne papire kako bi se od nje mogao raditi pravi autohtoni izvorni istarski pršut. Na području naše županije praktički nema više, oni nemaju znači sirovinu i to nas je doista zabrinulo, te smo odlučili napraviti ovaj upravo jedan vrlo radikalni korak. Obratili smo se Agronomskom fakultetu i u suradnji s njima, evo dekan je danas došao osobno sa svojim suradnicima, sa voditeljom projekta. Nama je cilj praktički da mi napravimo domaću bjelovarsku svinju koju ćemo dakle ubaciti u projekt Bjelovarski doručak, raditi se nekoliko 4-5 mladih OPG-ovaca koji bi ponovno podignuli određenu genetiku, dakle određenu domaću svinju kako bismo imali vrlo kvalitetno meso upravo ovdje u okolici Bjelovara. Nažalost, stočarska proizvodnja u Hrvatskoj je uništena, poljoprivreda je pala na niske grane. Mene osobno zanima razvoj poljoprivrede na području grada Bjelovara, to smo, kažem, dokazali sa Bjelovarskim doručkom, našim uspješnim projektom. S druge strane, žalosno je doista da mi meso možemo nabaviti svježe, a ono sigurno nije s ovog područja, ono je vrlo vjerojatno iz Rumunjske, iz Bugarske, ovdje je samo tovljeno i kasnije preprodavano. Ja bih osobno volio da se ponovno vrati mogućnost da možete na tržnici kupiti domaću, dakle ovdje svinju iz Bjelovara sa svim potrebnim papirima. Dakle, takvo meso je sigurno veće kvalitete, ali evo, danas su nam, ne samo što su nam Agronomski fakultet, što nam je uzišao u susret, dakle, da napravimo zajedničku studiju, već doista nam je pomogao da za te ljude, za te manje količine možemo doista pronaći, osigurati odmah i tržište. Tržište definitivno postoji, postoje ljudi koji žele kupovati svježe, domaće i da je to doista vrhunske kvalitete i ne pitaju za cijenu, ono što je još najbitnije. Tako da, evo, mislim da to je jedan dobar projekt i ono što je nama bitno da se doista poljoprivreda Bjelovarskog kraja da se digne. Mi ćemo sigurno kao grad puno utjecati, puno pomoći da se to doista i ostvari. I evo, ja vjerujem u uspješnost ovog projekta koji će trajati isto jedno 2 do 3 godine. I za kraj, evo, o aglomeraciji. Evo, aglomeracija, imali smo sastanak u Hrvatskim vodama, gospodin Prišin, načelnik općine Rovišće, naš partner u projektu aglomeracija, gospodin Ivančić i ja. Aglomeracija je najveći projekt koji će se u iduće 3 godine realizirati na području grada Bjelovara, 200 milijuna kuna vrijedan projekt, obnove kanalizacijske vodovodne mreže, izgradnje nove na pojedinim dionicama. Mi smo sada možda na nekakvih 40-50% kanalizacijske vodovodne mreže, to je kanalizacijske mreže, plan je preko ovog projekta gdje je, dakle, od 200 milijuna kuna, 190 milijuna kuna je pokriveno iz europskih i nacionalnog fonda. Grad Bjelovar će učestvovati s nekakvih 10 do 12 milijuna kuna, što za nas apsolutno prihvatljivo, ali kada sada znate da 200 milijuna kuna dolazi u grad Bjelovar, da se napravi infrastruktura koju mi sami sa svojim novcima sigurno ne bi riješili i sljedećih 20 godina. Dakle, to je jedan veliki infrastrukturni projekt i ono što je bitno, uspjeli smo dodatne sredstva, nekoliko desetaka milijuna kuna na taj iznos od 200 napraviti u sljedećoj fazi koja je trebala biti za 5 do 6 godina. Međutim, evo, u suradnji sa ministarstvom nadležnim i Hrvatskim vodama vrlo vjerojatno ćemo uspjeti, takav je dogovor postignut, da i tu drugu fazu napravimo ne 2023. ili 24. već da se to doista realizira 2019. 2020. Dakle, mi krećemo s aglomeracijom, sa realizacijom, sa praktički bageri idu van na teren već početkom ovoga ljeta. Tender, sad se već zna, tender će biti raspisan do 15.2. Dobili smo zeleno svjetlo za natječaj da možemo ga pustiti. Izvođač radova, ako nek će biti žalbi, ja vjerujem da bismo doista tijekom ljeta mogli krenuti sa radovima koji će trajati 2 do 3 godine sigurno. A kažem, u te 3 godine ćemo pokušati izlobirati, evo, za dobrom smo putu, da još recimo 50 ili 60 milijuna kuna dođe, da kako bi se mogli kanalizacija biti u nekim mjestima manje veličine, kao što su primjerice Brezovac, Korenovo, Prgomelje, Klokočevac, dakle, gdje bismo dodatno dignuli priključnu mrežu. Ono što je isto tako bitno, da će građani, kada jedanput kanalizacija dođe u njihova mjesta, morati platiti samo praktički priključak. Sve ostalo će biti pokriveno upravo iz ovog projekta i ja mislim da doista, evo, na ovaj način podižemo standard u komunalnoj infrastrukturi grada Bjelovara. Evo, ja vam se zahvaljujem na ovom gostovanju i čujemo se možda sljedeću se. Hvala vama još jednom na pozivu. Gradske teme. Emisija o aktualnim gradskim temama. Svake srijede u programu BBR-a razgovaramo s predstavnicima grada Bjelovara. Gradske teme, srijedom od 13 sati i 30 minuta.